下次一定来。不要去吗？我在身边的弟弟。啊，나도쓰던애좋아오메다띠Dobro večer, dobrodošli na još jedno druženje u Bhakti Yoga Center virtualno, a i živo. Danas se družimo u serijalu Bhagavad Gita večer. Na redu je 14. poglavlje Trigune materne prirode. Ispričavam se malo, moram se adaptirati na nove tehnološke uvjete. I ispričajte nas što kasnimo s početkom, imali smo tehničkih problema, naime, iz nekih razloga nismo mogli ići uživo preko mobitela, pa dok smo instalirali laptop i tako to. Nadam se da čujete dobro, vi koji nas pratite možete poslati kratku poruku, nadam se da ću vidjeti, valjda je okej. Okay. Niko se još ne buni. Ok. Dobro večer, Petra. Igor je malo izašao, doći će on. Dakle, ovo je 14. poglavlje, točnije drugo poglavlje u zadnjem dijelu Bhagavad Gita, koji se naziva Gyana Yoga. I nastavlja se zapravo na prethodno poglavlje Priroda, uživatelj, svjesnost, gdje smo diskutirali o tome što je polje djelovanja, zatim tko je poznavatelj polja djelovanja, utvrdili smo da su dva, što je znanje i što je predmet znanja. To je bila diskusija prošlog poglavlja, cijelog, prilično zahtjevna, ovo poglavlje je nešto kraće i po strukturi je jednostavnije. Najprije ćemo slušati o tome što su odlike materijalne prirode ili gune, kako djeluju, kako uvjetuju poznavatelje polja djelovanja, to smo mi živo bića, i na koji način uz razumijevanje ovog znanja živo biće može postati oslobođeno. S obzirom da imamo ovdje publiku uživo, onda ću vas u smislu gledanja u ekran malo zanemariti i oprostite mi. Znam da je impersonalno, ali neuviđavno, ali mi je tako lakše. Ok. Sad, ova tema je toliko značajna da se o njoj diskutira dva puta u Bhagavad Giti. Sada ćemo slušati jedan dio znanja o odlikama materijalne prirode i kad dođemo do 17. poglavlja, jedan dobar dio 17. poglavlja se bavi istom temom, ali iz drugih pogleda na tu temu, u smislu kako živo biće, kako različiti aspekti našeg života bivaju uvjetovani odlikama materijalne prirode. I piše ovako. Svevišnja božanska osoba reče, ponovo ću ti objasniti ovu najvišu mudrost, višu od sveg znanja. Stekavši to znanje, svi su mudraci dostigli najviše savršenstvo. Uzevši okrilje tog znanja, osoba može dostići transcendentalnu prirodu poput moje. Tako utemeljena, ne rađa se u vrijeme stvaranja, niti biva uznemirena u vrijeme uništenja. Sveukupna materijalna tvar, zapravo malo ću prokomentirati ovo, onda ćemo preći na nastavak. Ovo je uvod gdje je objašnjena vrijednost ovog znanja. Znači, kroz cijelu Bhagavad Gita imamo različite vrste gradacije znanja, kao transcendentalno znanje, povjerljivo znanje, još povjerljivije znanje, najpovjerljivije znanje i gotovo da nema kraja, uvijek je nešto više. I ovdje sam govornik Krišna kaže da osoba koja uzme okrilje tog znanja može steći transcendentalnu prirodu poput njegove. Već smo ranije utvrdili činjenicu da je osnova razumijevanja Bhagavad Gita razumjeti drugo poglavlje koje objašnjava duhovnu prirodu živog bića. I ta duhovna priroda je okarakterizirana kroz tri aspekta Sat Chit Ananda, što znači vječno postojanje,
zatim apsolutno znanje i ananda blaženstvo. Na početku prošlog poglavlja smo diskutirali o pet razina svjesnosti i bilo je opisano da prve tri razine, dakle Ana Maja 1, dakle postojim, Prana Maja, život, prepoznavanje da i drugi moraju jesti, zatim Mana Maja, mislim, dakle postojim, su materijalne razine svjesnosti. Mana Maja ili čak smo rekli da se nekad koristi termin Gijana Maja, Gijana znači znanje. Zatim imamo Vigijana Maja je poznato duhovno znanje, je razina svjesnosti koja nas uzdiže iznad utjecaja odlika materijalne prirode. Međutim, to još uvijek nije u potpunosti transcendentalna duhovna razina. U smislu, odnosno možemo reći, preliminarno je, ali s obzirom da duhovna razina svjesnosti koja je definirana terminom Ananda Maja ili blaženo postojanje, egzistira u kontekstu razmjene ljubavi, što znači sanskritski termin za to je rasa. Rasa znači draž razmjene ljubavi. I potpuni život, kako komentatori bhakti joge ili znanosti o bhakti često komentiraju Prabhupada također, pravi život tek tu počinje. Tu je pokušaj preživljavanja, a tu počinje zapravo pravi život. I na to se odnosi ova rečenica gdje Krišna kaže da osoba koja uzme okrilje tog znanja dostiže transcendentalnu prirodu poput njegove. Dakle, to je Ananda Maja razina svjesnosti gdje živo biće ima mogućnost razmjene rase, odnosno draži ljubavne predanosti, gdje zapravo postoji uzajamno takmičenje tko će koga više usrećiti. I vjerujem da taj koncept ljubavi možemo razumjeti i ako ga preslikamo u našu realnost. Kada bismo imali odnose gdje se takmičimo tko će koga više usrećiti, vjerujem da ne bi bilo konfliktnih situacija u svijetu. Možda bi nastao konflikt, ne, ja želim tebe više usrećiti, ali takve vrste konflikta ne bi bile problematične, one bi čak bile još dodatni poticaj za razmjenu te ljubavne predanosti. Ali ovo je zapravo fascinantno, da osoba koja je tako utemeljena u toj vrsti znanja, se više ne rađa u materijalnom ozračju. Sad često diskutiramo o tome, ok, koja je svrha postojanja, koja je životna misija živog bića. Životna misija živog bića je da dođe do ove spoznaje. I tek kad dođe do te spoznaje, živo biće napušta taj ciklus rađanja i umiranja koji je jako lijepo predstavljen sa simbolom beskonačnosti. Jer toliko je matrica fizičke realnosti snažna i moćna, da gotovo da je beskonačno dugo koliko mi kao živo biće se rađamo i umiremo u ovom svijetu. I posebno kad dođemo do mogućnosti ljudskog utjelovljenja, prepoznajemo da je ljubav zapravo najveći pokretač i najveća potreba koju svako živo biće ima. U drugim životnim oblicima ta osviještenost nije tako lako dostupna. Zašto? Zato što je jako snažan utjecaj odlike neznanja. I sad ćemo malo pričati o tome. Prekrivenost svjesnosti duše u drugim tijelima je toliko snažna da živo biće zapravo ne percipira svoju stvarnu potrebu. Dakle, drvo stoji na kiši, na suncu i ne protestira. Jednostavno, toliko je svjesnost živog bića koje pokreće to tijelo prekrivena, da jednostavno nema nikakvog protestiranja. Uvjetovanosti ili utjelovljenju u životinskom tijelu, uglavnom je to pokušaj preživljavanja i borbe za opstanak. I
toliko je strahovanje prisutno da zapravo nije moguće, nema mira da bi živo biće u tom tijelu moglo imati neku razmjenu ljubavi. Osim najviše instinktivno kada na svijet dođe potomstvo, posebno kod sisavaca, onda vidimo taj i emocionalni aspekt života koji je prisutan, ali u puno, puno manjoj mjeri nego što je to moguće u ljudskom tijelu. I sad, u ljudskom tijelu, u ljudskom utjelovljenju to prepoznajemo i željeli bismo to. Znači, to je ultimativno postignuće koje svako želi postići. I unatoč svim drugim aspektima našeg života koji su manje više vezani za također egzistencijalne aspekte, preživljavanja i tako dalje, ali to je ultimativno ono što nas stvarno ispunjava i imamo sad to iskustvo, ali nažalost propuštamo to iskustvo kapitalizirati na način da to ostane trajno iskustvo. I jer je to moguće kao trajno iskustvo jedino na toj razini svjesnosti koja se naziva Ananda Maja. I ta razina svjesnosti je takva da nema ničeg drugog osim rase, odnosno uzajamne kompeticije tko će koga više usrećiti, mi Boga ili Bog nas. I svi drugi odnosi, svi živi bića na toj razini svjesnosti su zapravo u tom kontekstu se događaju. To je zapravo nevjerojatno. Dakle, nema egzistencijalnih problema, nema strahovanja, nema plaćanja režija, nema svih različitih izazova koje možemo nazvati trivialnima, ali jednako tako su i vrlo ozbiljni izazovi s kojima se svi susrećemo. Ali te vrste egzistencije nema. Čak ni na višim razinama materijalne svjesnosti koje se nazivaju materijalna pobožnost, odnosno rajska sreća, nema te vrste brige, već je jednostavno sve zabava i užitak, ali bez Boga u centru, nažalost. Bez Krišne u centru. I to je ono što manjka. I ta razina svjesnosti je kao super dobro plaćeni godišnji odmor koji traje neko vrijeme i kad se potroši bankovni račun, a ne stvara se nova zaliha, jednostavno se vraćamo u početnu poziciju. Sad će biti objašnjeno na koji način zapravo ta moćna materijalna energija, Daivi Shakti se naziva, Shakti energija, Daivi božanska, uvjetuje nas živa bića kada postanemo utjelovljeni u materijalnom tijelu. Za one od vas koji ste pratili, sjećate se da smo na početku prošlog poglavlja, mogu to čak i pročitati da vas podsjetim, diskutirali, odnosno pročitali što je to polje djelovanja, odnosno tijelo. I u nekoliko navrata smo rekli da pod sintagmom poznavanje polja djelovanja, odnosno tijela, ne govorimo o anatomskoj građi tijela, već govorimo o tome kako fizičko tijelo nastaje i kako nas uvjetuje ili kako kroz to tijelo možemo postati oslobođeni te uvjetovanosti. I bilo objašnjeno na sljedeći način to polje djelovanja, definirano na sljedeći način. Pet velikih elemenata, zemlja, voda, vatra, zrak, eter. Pet. Lažni ego, tri suptilna lažni ego, inteligencija, neočitovano, 10 osjetila i um. 5 predmeta osjetila, želja, mržnja, sreća, nesreća, njihova sveukupnost, životni simptomi i uvjerenja, sve se to smatra poljem djelovanja i njegovim interakcijama. U komentaru Prabhupada malo detaljnije objašnjava što su ti elementi. Dakle, pet velikih elemenata, tri suptilna elementa, um, inteligencija, ego. 10 osjetila se odnosi na pet osjetila za stjecanje znanja i pet osjetila za djelovanje. Ne znaš koja su. Pa ti si joga učitelj, moraš to znati. Onda da čujem. Tako je. Tako je.
Anus i spolni organi. To se osjetilo na Sad sam djelovanju. se sjetio. Znači, imamo pet osjetila stjecanja znanja su oči, uši i tako dalje. I pet predmeta osjetilnog opažanja. Znači, slika, miris, zvuk, okus, dodir. I, dakle, sva ta osjetila u drugom poglavlju Bhagavad Purane je opisano kako zapravo koja je relacija, to sam na jednom od predavanja objašnjavao, koja je korelacija, možemo tako je bolje reći, korelacija ili odnos, uzajamni odnos između pet velikih elemenata i osjetila. Svaki od elemenata očito je jedno od osjetila, zato su oni povezani zapravo. Tako, znači, eter je najsuptilniji element i u njemu se očituje zvuk kao i osjetilo zvuka, znači uho i predmet osjetilnog opažanja uha. I tako idemo, ono, najgrublji element je zemlja u kojem se razvija onda i osjetilo mirisa i također sam miris kao predmet osjetila mirisa. Znači ide eter, pa onda ide zrak. Zrak, što bi bilo? Zrak, dodir. Zatim voda. Voda je okus. Vatra je, odnosno vatra pa voda. Vatra je svjetlo, omogućuje da vidimo, osjetilo vida. Voda je okus. I s tim da kako se spuštamo dalje, onda svaki taj element sadrži i one prethodne osjetilne organe i osjetilne predmete, možemo tako reći. Sada se ne vraćamo previše na tu temu. Dakle, tu je objašnjeno što je to polje djelovanja i na koji način. Sad ćemo se vratiti na ovo jer je povezano. Pardon. Polje djelovanja je tijelo s kojim se mi poistovjećujemo. Dakle, lažni ego je samo jedan od aspekata polja djelovanja. Je, ali u ovom kontekstu polje djelovanja uključuje sve aspekte, a lažni ego je element koji nam daje osjećaj identiteta sa tim tijelom. I osjećaj identiteta sa svim onim ulogama koje zapravo provodimo kroz tijelo. Dakle, sveukupna materijalna tvar zvana Brahman, izvor je rođenja. Ja oplođavam taj Brahman, omogućujući rađanje svih živih bića osim Bharate. I sad Prabhupada jako lijepo objašnjava kako dolazi do tog spoja. Spoj kšetre, polje djelovanja i kšetra gya, odnosno poznavatelja polja, točnije spoj tijela i duše, uzrokuje sva zbivanja. To je objašnjenje svijeta. Taj spoj materijalne prirode i živog bića omogućuje sam vrhovni Bog. Mahatatva je cjelokupni uzrok cjelokupnog kozmičkog očitovanja. Taj materijalni uzrok koji sadrži tri odlike prirode, ponekad se naziva Brahman. Aha, ponekad se naziva Brahman. Ovo može biti zbunjujuće zato što termin Brahman se odnosi također i na duhovnu realnost. Brahman, Param Brahman. Međutim, s obzirom da je očitovanje fizičke realnosti također očitovanje božanske moći, u određenom kontekstu se može isto nazvati Brahman, jer se odnosi na nešto što je očitovanje moći Param Brahmana ili vrhovne božanske osobe. Dakle, taj materijalni uzrok koji sadrži tri gune, ponekad se naziva Brahman, vrhovna osoba, oplođava Mahatatvu, znači drugi termin je Mahatatva, i tako omogućuje nastanak bezbrojnih svemira. Sveukupna materijalna tvar Mahatatva opisana je u vedskoj književnosti kao Brahman, Mundaka Upanishada 1.1.9. Tasmad etad Brahma nama rupam, anam cha jayate. Vrhovna osoba oplođava Brahman sjemenom živih bića. 24 elementa, počeši od zemlje, vode, vatre, zraka, predstavljaju materijalnu energiju i tvore Mahat Brahmu ili veliki Brahman, materijalnu prirodu. Kao što je bilo objašnjeno u sedmom poglavlju, osim nje postoji druga, viša priroda, a to je živo biće. Po volji Svevišnje Božanske osobe, viša priroda dolazi u dodir s materijalnom prirodom koja potom rađa sva živa bića.
Škorpion polaže jaja na gomilu riže i katkada se kaže da se škorpion rađa iz riže, ali riža nije uzrok škorpiona. U stvari, jaja je položila majka. Slično tome, materijalna priroda nije uzrok rođenja živih bića. Sjeme daje svevišnja božanska osoba. Živa se bića samo na izgled pojavljuju kao tvorevine materijalne prirode. Tako svako živo biće, ovisno o dijelima koje je činilo u prošlosti, ima drugačije tijelo koje stvara materijalna priroda, kako bi moglo uživati i ispaštati posljedice svojih prošlih dijela. Gospodin je uzrok svih očitovanja živih bića u materijalnom svijetu. Ponovo u onom tekstu koji smo čitali iz 13. poglavlja je rečeno da polje djelovanja uključuje i iskustvo sreće, nesreće, različita uvjerenja, dakle isto je ovdje spomenuto, bol, patnja, sve to je uključeno zapravo u očitovanje polja djelovanja, odnosno našeg tijela. O Kuntin sine, trebaš shvatiti da sve vrste života nastaju rađanjem u materijalnoj prirodi i da sam ja otac koji daje sjeme. U ovom je tekstu jasno rečeno da je svevišnja božanska osoba Krišna izvorni otac svih živih bića. Živa su bića spojevi materijalne i duhovne prirode. Takva se živa bića mogu vidjeti ne samo na ovom planetu, već i na svim drugim planetima, čak i na najvišem na kojem prebiva Brahma. Živih bića ima svuda, ima ih u zemlji, u vodi, čak i u vatri. Sva ta bića pojavljuju se zahvaljujući majci materijalnoj prirodi i Krišnom procesu davanja sjemena. To znači da je materijalna priroda prožeta živim bićima koja u vrijeme stvaranja izlaze u raznim oblicima, ovisno o dijelima koja su počinila u prošlosti. Nekad se to živo biće podrazumijeva kao duša, duhovna energija, a sad tu kao da imamo osjećaj da mi se živo biće sa materijalnim formama. Pa da, zapravo pretpostavljam da je to prevodilački prevodilačko rješenje. Kako? Da. Ali radi se o sljedećem. U ovom kontekstu to je zapravo prevodilački tehničko rješenje, možemo to tako reći, koje možda nije uvijek najsretnije. S obzirom da meni je logično, zato što je objašnjeno u tekstu, da duhovno vječno živo biće koje je viša priroda u dodiru sa nižom prirodom postaje utjelovljeno u tijelu koje stvara niža priroda. I onda... Da, živo biće postaje utjelovljeno. Da. Znači, kad govorimo u ovom kontekstu o živom biću, govorimo o utjelovljenom živom biću u fizičkom tijelu. Znači, živo biće koje je duhovno, viša priroda, postaje utjelovljeno u tijelu koje se čini od niže prirode materije. Znači, to je kontekst. Ali hvala ti na pitanju. Dakle, materijalna se priroda sastoji od tri gune. Vrlina, strast i neznanje. Kada vječno živo biće dođe u dodir s prirodom, o Arjuna, snažnih ruku, te ga gune uvjetuju. Zbog svoje transcendentalne prirode, živo biće nema nikakve veze s materijalnom prirodom. Unatoč tome, djeluje pod utjecajem tri odlike materijalne prirode jer je postalo uvjetovano materijalnim svijetom. Živa bića dobivaju različite vrste tijela pod utjecajem različitih odlika prirode i zato bivaju potaknuta djelovati u skladu s tom prirodom. To je uzrok raznih vrsta sreće i nesreće. Vratit ćemo se na ovo. O bezgrišni, guna je da, zapravo možemo prokomentirati, pa ćemo, jer idemo sad na specifično, čitat ćemo specifično obilježje svake od guna. Ovo je ključ razumijevanja kako živo biće postaje utjelovljeno, kako postaje uvjetovano poljem djelovanja i zato je rečeno na početku da razumijevanje ovog znanja oslobađa osobu te uvjetovanosti. Važno je razumjeti, i to će biti objašnjeno, već je bilo objašnjeno u 9. poglavlju pa u 11. poglavlju na različitim mjestima, kako je i ovdje je spomenuto kako živo biće zapravo nedirnuto materijom, ali na misteriozan način u dodiru s materijom postaje poistovjećeno s materijom. Objašnjeno je da se to događa zbog toga što, dakle, to potvrđuje Bhagavad Gita i Bhagavad Purana, to potvrđuju Upanišade.
Živo biće, s obzirom da je dijelić Boga, ima određenu količinu neovisnosti. Jedna od definicija Boga je svarat, što znači potpuno neovisan. Dakle, potpuno autonoman, neovisan o bilo kome. Sad, često dajemo taj primjer. Kao što možemo reći da je kapljica oceana ocean, ali u isto vrijeme nije ocean. Znači, ona ima karakteristike oceana, molekularno, kako god već, kad analiziramo sastav kapi i ogromne površine oceana, to je isto. Ali isto vrijeme i različito. Zašto? Zato što u jednoj kapi oceana nije sadržan sav nevjerojatan bogati svijet oceana. Da ne? I to je lako razumjeti. Jednako tako, živo biće je Bog, ali nije Bog. Ili bolje rečeno, živo biće je božansko, ali nije Bog u potpunosti. I mali Bog. I nije da kada postane oslobođeno da će postati Bog. Ne. Živo biće je vječno odvojeni dijelić Boga, ali s obzirom da je dijelić Boga, ima iste karakteristike kao Bog, samo u puno manjem opsegu. Stoga, ako je Bog potpuno neovisan, što znači da i živo biće ima neovisnost, međutim, ta neovisnost je puno manja i očituje se na, u puno manjem kapacitetu nego neovisnost Boga. Živo biće u oslobođenom stanju. Nije u oslobođenom stanju slobodno. Je. Ali nema tu, ne može očitovati toliku količinu neovisnosti koju može Krišna očitovati. Ona očituje neovisnost, ali ne u tom kapacitetu u kojem to može učiniti Krišna. E sad, što nije njegova neovisnost kad je potpuno predana Bogu? Je, vratit ćemo se na to. Dobije više od svega. Sad ćemo doći do toga, ali moramo korak po korak. Ali hvala ti na nestrpljenje. Ono što je bitno razumjeti, da čak i u uvjetovanom stanju, dakle, čak i kad živo biće dođe u dodir sa vanjskom energijom Boga, koja se očituje kao fizička realnost, odnosno materijalna priroda, možemo kolokvijalno reći, materijalna priroda, živo biće i dalje zadržava neku količinu neovisnosti. Sad ćemo čitati na koji način postajemo uvjetovani vrlinom, strašću i neznanjem. I neznanje je brutalno. Ili satva je znanje, ili vrlina, a rađas je strast, tamas je neznanje, tamas, sanskrit i hrvatski, s obzirom da je hrvatski spadao u skupinu indoeuropskih jezika koji se imaju izvor u sanskritu, ima zapravo puno riječi koje su jako slične. I kad budemo čitali obilježje tamasa, to je zastrašujuće koliko je to brutalno. Ali čak i u toj situaciji živo biće ima mogućnost demonstrirati neku količinu neovisnosti. I upravo ta neovisnost je izuzetno važan aspekt koji pomaže živom biću da se ponovo zapravo uzdigne u višu razinu svjesnosti. Jer zapravo biti će objašnjeno da odlike materijalne prirode nikad ne djeluju na način da je samo jedna uvijek. Možda je jedna najdominantnija, ali mi možemo njegovati više gune. Ono što je izuzetno važno, da čak i kad smo prekriveni tamom ili tamas neznanje, postoje trenuci svjetla. I u tim trenucima svjetla, slobodno, kihni Petra, u tom trenutku svjetla, ako se živo biće čuje glas paramatme nad duše, počinje proces uzdizanja svjesnosti, možemo tako reći. Međutim, ako živo biće unatoč prilikama koje dobije i dalje tvrdoglavo zloupotrijebi zapravo tu poziciju u kojoj se nalazi, nažalost, onda najčešće pada u niže oblike života koji su životinski i tako dalje. Jer ljudski oblik života je namijenjen zapravo za uzdizanje. To je kao kad imate, recimo,
Dobro, ovo je onako prosječni laptop. Ali recimo postoje vam računala koje izgledaju ovako, ali imaju fascinantne performanse. Namijenjene su zapravo poslovnim ljudima koji znaju raditi s tim. E sad, ako vam to služi samo za kao abakus za ono kuglice 1 i 1 je 2 ili nešto tako, ili za gledanje samo nečeg, onda vam ne treba taj uređaj. Ili ja znam, dok sam išao u srednju školu i kratko na faks, koristili smo računala i to računala koje imaju jako ozbiljne mogućnosti, kao što su logaritmi, kao što su za trigonometriju i sve te stvari. I nekom ko ne zna sve to, on se uopće ne zna služiti takvim računalom. I sad, ako imate tako kompleksno računalo kojem zbrajate 1 i 1 je 2, onda vam ne treba tako računalo, nego ono malo sa fotoosjetljivim ćelijama gdje zbrajate 1 i 1 je 2. Tako isto, ljudski oblik života je namijenjen uz dizanju. Ako ga ne koristimo za to, nego zapravo za one elementarne životne aktivnosti koje su zapravo jednake za sva živa bića, to je jedenje, spavanje, branje, razmnožavanje i ništa više od tog, onda nam ne treba ljudski oblik života. Ili ako u ljudskom obliku života njegujemo određene vrste želja za koje ljudsko tijelo nije pogodno, onda dobijemo tijelo koje je pogodnije za te vrste želja koje želimo ispuniti. Često u raspravama o ahimsa prehrani i neahimsa prehrani diskutiramo o tome, ljudi kažu pa skroz je prirodno da ljudi jedu meso. Da, ako je prirodno, onda dobiješ instrumentari tijela da možeš to meso pojesti bez da ti treba tvornica za ubijanje životinja, tvornica za preradu životinja, tvornica za izradu posuđa iz kojeg ćeš jesti životinju, znači ne treba ti to, zar ne? Začini da možeš probaviti tu hranu i tako dalje. Nego imaš ono, prvo imaš kanđe i zube da možeš si sam uloviti svoj plijen, imaš probavni trakt koji može bez problema probaviti tu hranu i imaš osjetilo ukusa koje je privučeno tom hranom, ne moraš ga začiniti. Dakle, u tom smislu govorimo, ako razvijemo određene sklonosti za koje ljudsko tijelo nije podobno, onda dobijemo tijelo koje je podobno za te vrste sklonosti. I sklonosti nastaju upravo druženjem sa odlikama materijalne prirode, koje u svojim interakcijama imaju čitav spektar mogućnosti različiti. I u načelu, kada živo biće zloupotrijebi slobodnu volju i želi poziciju uživatelja primarnog, mi jesmo svi predisponirani za zadovoljstvo, dakle ananda, znači zadovoljstvo, i to je najsuštinska potreba živog bića. Međutim, mi kao odvojeni dijelići čestica Boga ili dijelić Boga smo sekundarni uživatelji. Ako želimo postati primarni uživatelj, tada zapravo zloupotrebljavamo tu neovisnost koju imamo, jer želimo se odvojiti od cjeline s kojom smo vječno povezani i dobivamo priliku biti zapravo uživatelj i kontrolor. Termin za to je puruša. Puruša je puruša. Onaj koji ima snažnu želju za uživanjem, a za neovisnim uživanjem nam je potrebna kontrola, pozicija moći kontrole kako bismo si mogli osigurati različite resurse za zadovoljstvo. I to je matrica po kojoj funkcioniramo svi u ovom svijetu. I razvijemo onda sklonost, prirodnu sklonost. Dakle, ja sam uživatelj i kontrolor, ja sam vršitelj radnje i samim tim ja sam zapravo konzument plodova svog rada. I taj koncept nas stavlja u matricu uzročno-posljedičnog djelovanja, što se zapravo tehnički na sanskritu naziva karmičko djelovanje ili karma, i to je taj začarani ciklus. Zapravo sve radi bune, no? Da. U 17. poglavlju ćemo čitati o tome, 17. poglavlje, čini mi se. Oprostite ako sam pogriješio, možda je 18. ali mislim da je 17. ćemo čitati o tome
koji su sve čimbenici koji su potrebni da bi se dogodila neka aktivnost, odnosno neka akcija, neki rad koji onda stvori neki plod. I mi smo tu samo jedan mali od pet čimbenika, mi smo zapravo najmanje važni. Najvažnije je nadduša, to je onaj drugi poznavatelj polja djelovanja ili kshetragya, znači božansko očitovanje ili božanska prisutnost u nama, u našem tijelu zajedno s nama. Zatim su tu odlike materijalne prirode, pa tek on, znači koje osiguravaju sve sastojke koji su potrebni da se dogodi neka aktivnost, pa tek onda ide živo biće i poticaj ili nadahnuće da nešto želimo napraviti, dakle poticaj je potreban, neka inspiracija je poticaj, međutim čak i taj poticaj ne dolazi od nas, nego od nadduše koja nas potakne sukladno sklonostima koje razvijemo u dodiru sa odlikama materijalne prirode. E sad dalje čitamo na koji način živo biće kada dođe u dodir sa tom daivi šakti ili božanskom vanjskom energijom postao uvjetovano u vrlini strasti neznanja. Obezgrešni, Krišna se obraća Arđuni, naziva ga bezgrešnim. Guna je vrline čistija od drugih guna i zato prosvjetljuje živo biće i oslobađa ga svih griješnih posljedica. Osobe pod utjecajem te gune bivaju uvjetovane osjećajem sreće i znanja. Nije loše. Dva puta se, ovdje se dva puta upotrebljava termin griješno. Griješno, termin je papa, grijeh. Jedno od objašnjenja je da je grijeh bol koja nastaje zbog odsustva bliskosti s Bogom. I ta bol nas zapravo potiče na različite vrste nepravilnog djelovanja. Jučer smo baš imali jednu raspravu, jedna kolegica i ja, na tu temu, što je zapravo grijeh. Pod grijeh se podrazumijeva uzročno-posljedično djelovanje. Što znači da svaka aktivnost koja nije učinjena za zadovoljstvo Boga stvara određenu posljedicu koja nas uvjetuje. Čak kad govorimo o vrlini, čak nas i vrlina uvjetuje. Osjećajem sreće i znanja. I to je izuzetan osjećaj. To je osjećaj zapravo slobode, uzvišenosti i nerijetko osjećaj superiornosti. Jer osjećate se superiorno odnosno na druge, jer znate ono, snage klade valja, ali um caruje. Ta poslovica želi reći da, ok, jak si, moćan si, ali onaj ko je inteligentan, ko je superioran u znanju, on zapravo ima superiorniju poziciju od tebe, čak i ako si ti jači od njega. To je tako. I nerijetko se događa da ako smo oplemenjeni srećom i zbog osjećajem sreće i znanja, kad dođe utjecaj odlike strasti, postanemo i ponosni. Wow, kako mi je super. Meni je zapravo skroz ok. I to je isto vrsta iluzije koja nas može zadržati u materijalnoj svjetlosti. Meni je dobro. Jer u vrlini imate puno veću mogućnost, ne puno veću, imate znatno veću mogućnost odmaka od onog što doživljavamo kao fizička realnost, koja pokreće i određene osjećaje, pa onda osjećaj znači i bol, i patnja, i sreća, i radost, i tako dalje. Više možete biti promatrači i puno, puno lakše se suočavate sa životnim izazovima. Zapravo, životne izazove ne doživljavate kao traumatična iskustva, već ih s lakoćom rješavate. Zato što postoji razina svjesnosti koja vam omogućava puno dublji, širi i dalji uvid. Da. Mislim, ne da mi se sad valjati po podu jer imam slušalice, ali često dajem taj primjer koja je razlika. Dakle, kad tamas je, recimo zamislite da ste sad na ovoj visini, da vam je glava tu i gledate u pod, imate jako mali spektar percepcije. Ali kad se odmaknete, proširuje se percepcija. I kad ste skroz iznad, imate cijeli pregled.
Dakle, to je nekakav grafički prikaz guna kako funkcionira vrlina. Dakle, postoje razne vrste živih bića uvjetovanih maternom prirodom. Jedno je sretno, drugo vrlo aktivno, a treće bespomoćno. Sve te vrste psiholoških pojava uzroci su uvjetovanog stanja bića u prirodi. Zamislite? Znači, osjećamo se bespomoćno. Netko se osjeća sretno, sve je super. Neko ima super je aktivan, ima neke planove i stvara rezultate, a netko je skroz bespomoćan, zbunjen, uopće što učiniti. Dakle, sva ta psihološka stanja, dakle, poticaj na super aktivno djelovanje sa super planovima i kreativni poticaj da nešto stvaramo, i osjećaj sreće i zadovoljstva i osjećaj bespomoćnosti, sve se to zapravo u uzroci dodira sa odlikama materne prirode. U ovom dijelu Bhagavad Gita objašnjava se kako su živa bića uvjetovana na različiti način. Prvo se razmatra guna vrline. Razvijenjem guna vrline u materijalnom svijetu živo biće postaje mudrije od živih bića koja su uvjetovana drugim gunama. Čovjek u guni vrline nije vrlo uznemiren materijalnim bijedama i napreduje u materijalnom znanju. Tipičan je primjer Brahmana, jer se smatra da je Brahmana u guni vrline. Taj osjećaj sreće rezultat je razumijevanja da se u guni vrline manje više oslobađamo griješnih posljedica. U stvari, u vedskoj književnosti rečeno da guna vrline donosi veće znanje i veći osjećaj sreće. Termin Brahmana se odnosi na intelektualca. Intelektualca ili nekog ko je produhovljena osoba. Nekad se koristi termin svećenički stalež, ali svećenički stalež ne u kontekstu vjerske sljedbe, nego nekog ko je duhovna osoba, ko je već probuđen u duhovnom znanju. Dakle, možemo reći da imamo dvije vrste vrline. Jedna vrlina je oplemenjena već i duhovnim znanjem, gdje osoba zapravo njeguje duhovno znanje i duhovno razumijevanje. Druga vrsta vrline je neosviještenost o duhovnim vrijednostima, ali s obzirom da svaka od tih guna ima onaj aspekt vastu puruša, moć djelovanja na određeni način, bez obzira da li razumijemo kako ili ne, osobe koje njeguju određene aspekte vrline usvajaju te univerzalne vrijednosti koje jesu zapravo duhovne načela, ali možda nisu osvijestili da je to tako, da su to duhovna načela, ali ih jednostavno žive u svom životu. Dakle, ljudi koji su jako regulirani, znači ako imate reguliran život, regulirano ustajete, regulirano se hranite, regulirano se branite, regulirano se razmnožavate, idete spavati, regulirano, sve te aktivnosti su same po sebi nas prosvjetljuju, uzdižu na višu razinu i dajemo osjećaj sigurnosti, stabilnosti, fokusa, kontrole uma i tako dalje, bez da prakticirate neku duhovnu disciplinu. To je jednostavno tako. E sad, osobe koje uz to još uvijek i dalje napreduju i dođu do duhovnog razumijevanja i primjene određenih duhovnih disciplina, kao što recimo yoga ili bilo koja druga duhovna disciplina, takve osobe imaju još dublji uvid i u principu možemo reći da je vrlina prekrasna platforma za uzdizanje na skroz duhovnu razinu. To je kao, ne znam tko je dao taj primjer, negdje sam ga čuo, to je kao ako želite iz Zagreba doći do najbrže do recimo Istanbula, to je najbolje učiniti avionom. Ali ne možete sjediti u svojoj sobi i reći sad bih ja odavdje otišao u Istanbul. Najbolja platforma za najbrži odlazak u Istanbul je Franjo Tuđman u Gorici. Mislim aerodrom. To sam mislio, prosto. Ali morate doći do aerodroma. Tako, zapravo, guna vrline je prekrasna platforma s koje se vrlo lako možemo uzdići na duhovnu razinu. I to se događa prirodnim putem ako njegujemo vrlinu ili ako u toj situaciji dođemo u dodir sa duhovnim znanjem koje se lako primi na nas onda. Dakle, osobe koje su u vrlini puno se lakše prime na duhovno znanje nego osobe koje su u strasti neznanju. Ali kao što sam rekao, s obzirom da pod bilo kojim utjecajem odlika materijalne prirode uvijek postoji neka količina slobodne volje, nitko nije uskraćen za tu mogućnost. Dakle, iz odlike strasti, pa čak i tamas, ako dođemo u dodir sa moćnim duhovnim znanjem, možemo postati probuđeni. Možda će nam biti puno teže se ustići na razinu vrline, ali
Ako dođemo u dodir sa moćnim duhovnim znanjem, lako ćemo ga prepoznati. Ako smo, ono, uvijek ima ta mogućnost. Sad ćemo vidjeti što dalje Prabhupada kaže. Problem je da živo biće u guni vrline postaje uvjetovano osjećajem napredovanja u znanju i mišljenjem da je bolje od drugih. Na taj način biva uvjetovano. Najbolji su primjeri znanstvenici, filozofi i tako dalje. I jedni i drugi vrlo su ponosni na svoje znanje, budući da obično poboljšavaju svoje životne okolnosti zbog tog znanja, osjećaju izvjesnu materijalnu sreću. Taj osjećaj veće sreće u uvjetovanom životu vezuje ih za gunu vrline. Zbog toga osjećaju privlačnost prema djelovanju u guni vrline i sve dok osjećaju takvu privlačnost moraju prihvatiti neku vrstu tijela pod utjecajem odlika materijalne prirode. Tako nemaju izgled za oslobođenje od utjecaja materijalne energije ili odlazak u duhovni svijet. Čovjek može iznova i iznova biti filozof, znanstvenik, pjesnik i iznova i iznova se zaplitati u bijede rođenja, umiranja, ali zbog iluzije materijalne energije smatra takav život ugodnim i normalnim. To je skroz ok. O Kuntin sine, guna se strasti rađa iz neograničene želje i žudnje i vezuje uvjetovano živo biće za materijalno plodonosno djelovanje. Guna se strasti ogleda u privlačnosti između muškarca i žene. Žene privlače muškarca, muškarci privlače žene. To se naziva gunom strasti. Kada se guna strasti poveća, razvija se žudnja za materijalnim užitkom. Čovjek želi uživati u osjetilnim zadovoljstvima. Radi osjetilnog zadovoljstva, čovjek u guni strasti želi ugled u društvu ili u narodu i sretnu obitelj, s lijepom djecom, kućom, posjedima. To su tvorevine gune strasti. Sve dok žudi za tim, mora vrlo teško raditi. Stoga je ovdje jasno rečeno da se vezuje za plodove svojih djelatnosti i tako biva vezan. Da bi zadovoljio svoju ženu, djecu i društvo i održao ugled, mora konstantno ulagati napor. Stoga je čitav materijalni svijet manje ili više u guni strasti. Suvremena se civilizacija smatra naprednom po standardu gune strasti. A ranije se utemeljenost u guni vrline smatrala naprednim stanjem. Ako osoba u guni vrline ako osobe u guni vrline ne mogu biti oslobođene, što reći za osobe zapletene u guni strasti? I to je jednostavno realnost života. Dakle, standard sreće i uspjeha je temeljen standardima gune strasti. Ja se sjećam jedan moj prijatelj, moj jedan dragi prijatelj je pričao kako dnevno radi 17 sati, tri posla. Kao ono, i sad već ono polako kolapsira, ali zašto? Zašto? Pa treba mi novac, pa za što? Pa ono, kad uđem u kupaonu da se pale senzori. senzor za puštanje vode, senzor za ovo, senzor za ono. Dakle, taj luksus komfora materijalnog ugodnog života jako skupo košta. Zar ne? To je jednostavno tako. I onda ako hoćete imati tu vrstu komfora, a to je zapravo iluzija. Aha, život mi je bolji zbog tog. Život mi je sretniji zbog tog. Ali ste prisiljeni raditi tri posla i zarađivati, ne znam, 30.000 kuna da poplaćate sve to. Super je ako imate jedan posao pa zaradite toliko za 8 sati. Wow, super. Ali ako morate raditi ono tri šihte da bi zaradili tu količinu novca, onda je to veliki izazov. Imaju firme ili imaju neke biznise i njegov sat je par tisuća kuna. I onda gleda na način, ej pa ne mogu ja sad sebi priuštiti ovo, ovo i ovo, ja bolje da sad radim, sad biznis ide i sad ću ja zaraditi za tih 5 sati još taj dan ono par tisuća kuna više. Da. I onda kad gleda šta dobiva, a šta gubi ako to ne radi, dobiva jako puno novaca. I onda i taj novac povuče da radi i na taj način se izbaci iz balansa. I onda zapravo imaju jako puno ovoga stresa. Da. I neregulirani su. Da, jer jako... Neko dovede do bolesti. Ne... Do nekad do teških bolesti. Da, ne znam da li vi čujete što pričamo. Igor kaže da ima iskustvo često s ljudima da posebno ljudi koji su materijalno jako uspješni, koji imaju ono, biznise, firme i tako dalje, oni računaju
da njihov jedan radni sat im donosi toliko i toliko novca i stoga ne žele skratiti radni sat i ne znam, rekreirati se, biti s obitelji ili nešto, jer su pod pritiskom zarađivanja novca. I onda to naravno generira i stres i različite druge probleme. Da, to je problem uvjetovanosti odlikom strasti. Užasno ulaganje napora i ti vidiš onaj instant proizvod svog rada, ali ne shvaćaš da taj naizgled proizvod tvog sadašnjeg rada uopće nije proizvod tvog sadašnjeg rada. Nego to je akumulacija iz prošlog života i ti aktivnostima ovog života zapravo sebi kreiraš novu akumulaciju određenog, kako bih to rekao, sjemena aktivnosti i plodova koji će tek sazrijeti u sljedećoj situaciji životnoj. I to je zapravo najveći problem iluzije. I I am the doer, ja sam vršitelj radnje. To je najveći i kako se Krišna odnosi prema tome. U trećem poglavlju Krišna objašnjava kako osoba koja misli da je vršitelj radnje i kreator plodova svog djelovanja nije obična budala, nego je super budala. Iz vi muda atma, atma je duša, muda je budalasta osoba, vi muda je ono, kako bih to rekao, viša razina. A mi smo svi u toj situaciji, a ne, manje više. Prakrite kriyamanani, guna i karmani savraša, ahankara vimuda atma, kartahamiti manjate. Takva osoba ne shvaća zapravo da se sve to stvara mojim odlikama materijalne prirode. Ali mi smo u tom filmu, ja sam Bog. Dakle, to je, kako bih rekao, umjesto da djelujemo kao mali bog sluga, odnosno sekundarni uživatelj koji uživa služenjem, mi želimo uživati tako da mi kontroliramo i mi budemo služeni. Ali mi nikad ne možemo napustiti poziciju sluge, jer smo uvijek sluge. U konačnici služimo svoj um, svoja osjetila, služimo svoju djecu, svoju ženu, muža, poslodavca, radnike ako smo poslodavac. Stalno služite nekog. Državu služite, plaćate poreze, prireze, svašta nešto. Dakle, svi služimo stalno. Međutim, kada mi prihvatimo poziciju vječnog sluge Boga i stavimo se u potpunu ovisnost o Bogu, tek tada se demonstrira ono što si pitao, potpuna neovisnost živog bića. I ta neovisnost je toliko velika, odnosno, tako velika je moć u tom potpunom predavanju Bogu, da Bog postaje podređen živom biću. Znači, živo biće, Bog je toliko nesebičan, toliko nezavidan, toliko velikodušan, da nam daje poziciju superiorniju u odnosu na njegovu, pod uvjetom da mi izaberemo, znači mi, svojom slobodnom voljom izaberemo biti njegov sluga u ljubavi. E sad, zašto je to potrebno? To se zove bhakti ili Prabhupada prevodi kao devotional service, jer bhakti nije samo emocija, to je aktivni proces. Zato ga Prabhupada prevodi kao devotional service, naši prevoditelji kao predano služenje, a ja bih rekao služenje u ljubavnoj predanosti. Zašto je to potrebno? Zato što jedino iz te pozicije mi možemo primiti tu neograničenu božansku ljubav. Inače, je ne možemo, nemamo, Englezi imaju tu super riječ, faculties, kako to, nemamo kapacitete za prihvatiti tu ljubav. Znači, to je Ananda Maja razina svjesnosti. Bez te razine svjesnosti mi se ne možemo biti u relaciji sa osobom koja je u Ananda Maja svjesnosti. Znači, da bismo imali razmjenu, moramo biti na istoj razini. I u principu, dakle, postoji kroz cijelu znanost Veda, postoji nekoliko puteva koji nas dovode do te razine svjesnosti. Jedna je karma yoga,
O tome pričam u subotu u Dharma Veju Pepe. A drugo je Gyana Yoga, dakle njegovanje znanja, ovo. Duboko proučavanje, promišljanje, analiziranje i primjena metode mistične joge koja nam pomažu da zapravo razvijemo te kapacitete da možemo razumjeti te stvari. I Bhakti Yoga kao najprirodniji put gdje zapravo u načelu ne morate nikakvu askezu primjenjivati. Samo normalan ljudski život. Samo biti prirodno normalni, možemo to tako reći. Toliko je zapravo Bhakti Yoga prirodni put. I iz tog razloga Krišna cijelo vrijeme i druka Arjunu na Bhakti Yogu. Ne, jer Arjuna ima ideju da postane mistični jogi. I onda joj, ne, to ti je ono, nemoj to je. Mislim, možeš, ali nećeš, to ti je, ko zna da li ćeš i kad ćeš. Ajde bolje, gle, ne moraš prestati biti ratnik, ne moraš napustiti svoju kraljevsku poziciju koja uključuje i ugled i obilje i ogromnu količinu osjetila ugode čak. Posebno u Arđuninom slučaju, u ta vremena, kraljevi, zapravo pisano zašto kraljevi imaju ogromne palače i glazbu i sve je lijepo, sve je ugodno. Zato što imaju ogroman teret odgovornosti, ako su pravi kraljevi, i onda mora postojati prostor za relaksaciju, prostor za... Jer je ogroman teret na leđima tih ljudi, i mentalno, i fizički, i intelektualno, i kako god. Jer u ta vremena su kraljevi djelovali kao zaštitnici svih živih bića u kraljevstvu i preuzimali odgovornost za sve. I ne ono, negdje se sakrili kad je frka, nego ono, ženo, daj odi ti riješi ovo. Nego on je prvi koji je na vjetrometini. I u tom smislu, dakle, Krišna ne kaže Arjuni, naš bhakti yoga ti znači teška askeza, napusti sve vrste ugoda ovog svijeta i samo, ne znam što, dubi na jednoj ruci ili jednoj nozi ili što god već sa rukama u zraku. Ne sugeriram mu to. Nego samo živi puninu života s pravilnim razumijevanjem i sve što konzumiraš, konzumira kao moj sluga, shvaćajući da je to sve moje. I to je bhakti yoga, zapravo vrlo jednostavno. Ali i to nam omogućuje da budemo vladari Boga, zamislite. Ali ne, mi ne želimo to, mi želimo gospodariti materijalnom prirodom nad kojom zapravo nemamo nikakvu kontrolu. Malo potresi se zbog frka, agonija, za ne. A ti potresi se stalno događaju. Potresi, poplave, suše, što još, zime, vrućine, to je nešto s čim smo izloženi u ovom svijetu konstantno. I što više djelujemo sebično, eksploatatorski prema kreaciji koja je božanska kreacija, to se zapravo više zapetljavamo i teže su karmičke posljedice. Jer ako uništavamo majku prirodu, eksploatiramo je do besvijesti, onda u jednom trenutku mora doći do prisilnog smirivanja. Sad su isto. Dakle, to na taj način djeluje. I sad će biti opisana guna neznanja. O Baratin sine, znaj da guna tame koja se rađa iz neznanja obmanjuje sva uvjetovana živa bića. Posljedice utjecaja te gune su ludilo, nemar i spavanje koje vezuju uvjetovanu dušu. U ovom tekstu je jasno rečeno, u ovom je tekstu vrlo značajna riječ tu. To znači da je guna neznanja svojstvena uvjetovanoj duši. Utjelovljenoj duši, pardon. Svojstvena, prirodna. Za nju ne treba ulagati napor. Ona je tu. Automatik. Guna neznanja suprotnost gune vrline. U guni vrline osoba može razvijati znanje, shvatiti pravu prirodu pojava koje okružuju, ali guna neznanja potpuna je suprotnost. Pod njezinim utjecajem svatko postaje lud, a luđak ne može shvatiti stvarnost. Umjesto da napreduje, degradira se. Definiciju gune neznanja nalazimo u vedskoj književnosti. Vastu jata atmja gyana varakam. Viparja gyana džanakam tamaha. Čovjek pod utjecajem neznanja
ne može shvatiti pravu prirodu stvari. Naprimjer, svatko može vidjeti da je njegov djed umro i da će prema tome i on umrijeti. Čovjek je smrtan. Djeca koju začnu ljudi također će umrijeti. Smrt je stoga sigurna. Ipak, ljudi pomalo zgrću novac i vrlo teško rade čitav dan i noć, ne mareći za vječni duh. To je ludilo. U svom ludilu opiraju se napredovanju u duhovnom razumijevanju. Takvi su ljudi veoma lijeni. Kada ih pozovete u društvo duhovnih osoba radi duhovnog razumijevanja, ne pokazuju veliko zanimanje. Nisu čak niti aktivni kao ljudi pod utjecajem gune strasti. Spavaju više nego što je potrebno i to je još jedan simptom osobe utonule u gunu neznanja. 6 sati spavanja dovoljno, ali čovjek u guni neznanja spava najmanje 10 ili 12 sati dnevno. Tako čovjek izgleda uvijek snužden i odaje se uzimanju opojnih sredstava i spavanju. To su simptomi osobe uvjetovane gunom neznanja. O Baratin sine, guna vrlina vezuje živo biće za sreću, strast ga vezuje za plodonosno djelovanje, a neznanje koje prekriva njegovo znanje vezuje ga za ludilo. O Baratin sine, kad kada guna vrline postaviš istaknuta, nadvladava gunu strasti i neznanja, kad kada guna strasti nadvladava vrlinu i neznanje, a kad kada neznanje nadvladava vrlinu i strast. Tako uvijek postoji nadmetanje za prevlašću. Očitovanje gune vrline mogu se opaziti kada su sve dveri tijela obasjane znanjem. Tijelo ima 9 dveri, 2 oka, 2 uha, 2 nosnice, usta, spolni organi i anus. Kada su sve dveri obasjane simptomima vrline, smatra se da je osoba razvila gunu vrline. U guni vrline može vidjeti stvari na pravi način, čuti na pravi način i kušati na pravi način. Postaje čista, iznutra i izvana. U svim se dverima razvijaju simptomi sreće, to je stanje vrline. Zato prakticiramo jogu. Dakle, joga, znači otvaranje čakri, uzdizanje energije i obasjavanje svih dveri tijela. Glavni potomče Barate. Kada se poveća guna strasti, razvijaju se simptomi velike vezanosti plodonosnog djelovanja, ulaganje velikog napora i neobuzdane želje i žudnje. O sine Kurova, kada se poveća guna neznanja, očituje se tama, pasivnost, ludilo, iluzija. Onaj tko umre u guni vrline dostiže čiste više planete velikih mudraca. Onaj tko umre u guni strasti rađa se među osobama koje se bave plodonosnim djelovanjem, a onaj tko umre u guni neznanja rađa se u životinskom carstvu. A rezultat pobožnog djelovanja je čist i nalazi se u guni vrline. Rezultat djelovanja u guni strasti je bijeda, bol, patnja, a rezultat djelovanja u guni neznanja je ludost. Iz gune vrline razvija se pravo znanje, iz gune strasti razvija se pohlepa, a iz gune neznanja glupost, ludilo i iluzija. Osobe u guni vrline postupno se uzdižu na više planete. Osobe u guni strasti žive na zemaljskim planetama, a osobe u odvratnoj guni neznanja silaze u paklene svijetove. Kada osoba pravilno vidi da sve djelatnosti vrše samo gune prirode i shvaća svevišnjeg gospodina koji je transcendentalan prema svim gunama, dostiže moju duhovnu prirodu. O tome ćemo sljedeći. Dakle, diskutirali smo o tome kako živo biće postaje uvjetovano odlikama materijalne prirode, koji su glavni pokretački princip fizičke realnosti. Vrlo detaljno smo slušali o toj temi i rekao sam već da ćemo u 17. poglavlju još proširiti znanje o tome. I sada ulazimo u drugi dio ovog poglavlja gdje Krišna opisuje koji je zapravo rezultat njegovanja gune vrline i kako osoba postaje uzdignuta u duhovnu svjesnost. I opisat će ono simptome i zatim će Arjuna postaviti pitanje da mu Krišna opiše simptome osobe koja je transcendirala odlike materijalne prirode i bit će opis, Krišna će opisati koji su simptomi, prema kojima, s kojim simptomima možete vidjeti da je netko, da li ste zapravo to najbolje primjer za sebe, da li jesmo ili nismo transcendirali odlike materijalne prirode. Stoga ćemo sljedeću srijedu diskutirati o tome i kako zapravo
sazdično tu duhovnu razinu i transcendirati odlike materijalne prirode. Hvala vam na pažnji. Ako ima neko pitanje ili komentar, iza vas redi, ja ću malo scrollati da vidim da li je ovdje netko nešto pitao. Aha, jedno pitanje ovdje, da li duša bira svoju inkarnaciju ili se rađamo po inerciji, sve dok nismo dovoljno razvijeni da bi možda mogli izabrati. Hvala ti Ljerka na ovom pitanju i hvala ti što nas slušaš. Zapravo, ona duša, postoje duše koje biraju svoju inkarnaciju i takve duše su obično učitelji u ovom svijetu. Takve osobe su vrlo karizmatični učitelji koji svojim primjerom i svojim znanjem podučavaju druge kako zapravo živjeti život duhovnih vrijednosti. I takve osobe najčešće znaju da su izabrali svoje rođenje. Zapravo takve osobe su izabrane da igraju tu ulogu. Nekad tu ulogu možemo steći družeći se s takvim osobama. Dakle, postoje osobe koje su opunomoćeni misionari duhovnog znanja i jednostavno dolaze u ovaj svijet samo s tom misijom. Uopće nemaju, one nisu, takve osobe nisu prisilno rođene u ovom svijetu, već jednostavno imaju misiju. One su tu poslane s misijom i družeći se s takvim osobama mi možemo postati također instrumenti te božanske milosti, možemo to tako reći. Ali za većinu nas je situacija da smo mi prisiljeni roditi se u određenim okolnostima i uopće nemamo nikakvu kontrolu nad tim, niti znamo zašto ili kako smo se rodili negdje u nekoj situaciji, ali niti jedno rođenje, niti jednog živog bića nije slučajno. Dakle, zakoni karme su toliko zahtjevni, kompleksni, suptilni da ih je nemoguće shvatiti i to čak Krišna kaže u Bhagavad Giti Arjuni, nemoj pokušavati to razumjeti. Da, kroz ovo što diskutiramo, ja ću ti objasniti osnovna načela da razumiješ koncept, ali detalje je nemoguće razumjeti. Ali to je savršeni sustav koji nepogrešivo djeluje. Zašto? Zato što djeluje u interakciji moćne materijalne energije i božanskog principa na dušu srca svakog živog bića koji je svjedok aktivnosti svih živih bića. To je fascinantni kompjuter čiji hard disk je neograničen. Memorija koja pohranjuje sva moguća iskustva živih bića, želje, sklonosti i točno nas usmjerava u onu situaciju u kojoj mi zapravo doživljavamo iskustvo sreće i boli na temelju aktivnosti iz prošlog života. E sad, ako u ljudskom obliku života iskoristimo taj ljudski oblik života za duhovno uzdizanje, onda prestaje stvaranje karme. Dakle, tada djelujemo kada djelujemo kao sluge Boga, tada presjecamo taj čvrsti čvor uzročno-posljedičnog djelovanja i sve naše aktivnosti su akarma, odnosno ne stvaraju karmu. I to je Arjuna slušao u trećem poglavlju i četvrtom djelovanju u nedjelovanju i nedjelovanju u djelovanju. Kako djelovati, a ne stvarati karmičke posljedice, točnije kako djelovati na način da posljedice naših aktivnosti nas uzdižu. To je zapravo izuzetno važno. Ali mi smo prisiljeni rađati se u različitim životnim oblicima i nemamo nikakvu kontrolu nad tim. Ok, možda želite vi nešto komentirati ili pitati. Igor je već pitao. Pa naravno. Puno hvala. Hvala vam neizmjerno na dragocjenom vremenu koje ste odvojili za ovo druženje. Sutra se družimo u serijalu Urbani mistik i diskutiramo o načelima duhovnog zajedništva. U petak kolega Đani vas, sretna duša i onda sljedeći tjedan opet u istom ritmu. Hvala vam, laku noć i bilo bi prekrasno da nađete vremena i do sljedeće srijede pročitate do 20. teksta
Dakle, 14. poglavlje, od 1. do 20. teksta, tu smo stali. Čisto da, jer ja nisam čitao sve komentare i tako dalje, zato što jednostavno nemamo vremena. Ali, eto, bilo bi prekrasno da nađete vrijeme. Hvala puno, srdečan pozdrav. Hvala.